Zimski nogometni trening kamp mladih selekcija ove godine uspješno odrađen u Umagu, a kako je to nezaobilazna razvojno-programska postaja naših mladih reprezentativaca, okupili su se svi oni koji nešto vrijede i znače u hrvatskom nogometu. Vjerujemo i u našem programu i planu je da uvijek imamo ljetne i zimske kampove. Tu je preko 100 djece koja će sutra biti potencijalni za 2020. 2022. ili 4. koje će biti europsko ili svjetsko prvenstvo. Znači moramo računati i na tu blisku budućnost gdje će oni biti okosnica svega. Ovakva okupljanja prošle su sve naše generacije, nekada pod palicom samo Martina Novoselca, a danas su to moderno organizirani kampovi sa stručnjacima iz Hrvatske te iz nama bliskih nogometnih organizacija. Je da mlade reprezentacije dođu do kvalitetnog plana, da odlaze, da budu završnicama europskih i svjetskih prvenstava i da uče, što je najvažnije. Ovdje danas imamo trenere iz Španjolske, Belgije, Austrije i Hrvatske i to je vrlo bitno za budućnost hrvatskog nogometa da pazimo i da mislimo da će jednog dana i oni biti A reprezentativci. A to bi možda mogao biti i dojučerašnji kapetan slovenske U17 reprezentacije i igrač Maribora Sven Dodlek. Nešto me uče već od malih noga me učio Hrvatsku zbog tate, ne znam, uvijek sam blagdan i to proveo u Hrvatskoj i uvijek sam od malih nogu pratio sve, ali Slovenija isto mi je dom. Dodlek je po vokaciji vezni igrač sa velikim motoričkim sposobnostima, a krase ga još točna pas igra i sjajan osjećaj za prostor. Iz Hrvatskog nogometnog saveza poslali su mu poziv, koji Dodlek jednostavno nisu mogli odbiti. A kako moj otac, inače iz Čakovečkog kraja, za njega nije bilo prepreke obući hrvatski dres. Omogućit će mu sve da se razvija, dat ćemo mu sve. Hoće li on u perspektivi reći Slovenija ili Hrvatska, to ovisi o njemu, međutim ja imam neke još da će biti Hrvatska. Hoće li se Sven Dodlek razviti u vrsnog igrača i ja reprezentativca Hrvatske, vidjet ćemo. Do tada ostaje sve na njemu, no kako prvi dojmovi pokazuju zadovoljstvo, mogao bi Sven za početak pojačati u 17 reprezentaciju. Nisam ovo očekivao da će biti tako sve sređeno, stručni trožer, baš je dobar, prijatelji, stvarno su me dobro prihvatili i sve pet.